Preko 20 eminentnih znanstvenika u svojim izlaganjima na simpoziju su govorili o različitim temama vezanim za život i rad Krunoslava Draganovića, kao što su odnos prema ustaškom režimu, odnos prema komunističkoj Jugoslaviji, njegovom znanstvenom opusu, značenju Draganovićevog rada za hrvatski narod, odnos s hrvatskim kulturnim društvom Napredak i mnogim drugim zanimljivim temama. Uglavnom, ovim događajem, to je simpozijem, otvorena je prva stranica izuzetno važna i zanimljivog štiva zvanog Lik i djelo Krunoslava Draganovića. Draganović je mnogim ljudima, onima koji je, kao što sam malo prije naglasio, dakle, komunistički režim se htio sa mnogima. Dakle, Draganović je bio svjestan da oni koji su se, hajde recimo tako, ogriješili o komunistički ili protiv partizana, da im neće biti omogućeno pravedno suđenje. Što je iz iskustva sam znao, nebrojeni ljudi u emigraciji su jednostavno likvidirani, ubijeni od strane UDBA. Draganović je toga bio svjestan i zbog toga jednostavno nije želio i nije dopustio da takvi ljudi da ih poubijaju. I radi toga im je omogućio da otiđu preko zemlje, a ne radi toga da ih, ne znam, da je štitio progone ili da je štitio, ne znam, nija zločince. U tom slučaju ne. Mnogi od recimo tako tih zločinaca Drugog svjetskog rata u recimo Njemačkoj, bezbrojni visoko pozicionirani ljudi u SSS-u i u Njemačkom Rajhu ostali su u Njemačkoj zbog toga što im nije prijetilo opasnost od ubijanja. Ovim komunistički režim je radio na potpuno drugačiji način, dakle jednostavno je ubijao ljude koji su bili protiv njih i protiv politike komunista i partizana. I zbog toga je Draganović toga bio svjestan i stoga je pomagao ljudima, dakle, da spase svoje živote. Uglavnom, Darko, da zaključimo, trebalo bi više rasvjetljavati život i djelovanje Krunoslava Draganovića. Svakako, Krunoslav Draganović, dakle, unatoč toga što mi, evo, imamo podataka i dosta toga je od Krunoslava Draganovića osvjetljeno, međutim, puno toga i nije. Budući da je sam njegov rad, dakle, arhivska građa, to smo čuli na nekoliko ovih predavanja, je i dalje ostala i treba proći kompletno, znači, sve ono što je uradio i koliko je, dakle, arhivske građe ima izuzetno puno, iako mnogi nešto i toga nema. Naime, dio arhivske građe su komunisti UDBA je uzela od Draganovića i nadati se da bi tu arhivsku građu mogli dobiti, da bi onda doista mogli osvijetliti u potpunosti Draganovića lik, a ne ovako, dakle, pričati neke stvari, arhivsku građu koju i dan danas, dakle, UDBA drži, raznorazne tajne službe, a nije dostupna širim znanstvenim krugovima. Kada bude, iako, dakle, ako nema ništa kompromitirajuće ni protiv komunizma, ni protiv, dakle, crkve, zašto onda ne dati na uvid znanstvenoj javnosti da donese ispravnu i cjelovitu sliku o Draganoviću? Nakon što je Krunoslav Draganović doktorirao u Rimu 1935. 1940. imenovan je za docenta crkvene povijesti na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Zagrebu. Ratne 43. poslan je u Rimu hrvatsko predstavništvo pri Vatikanu sa zadaćom skrbiti za hrvatske vojnike i civile zarobljene i internirane u fašističke, kasnije i savezničke sabirne logore u Italiji. Po završetku Drugog svjetskog rata, zahvaljujući svojim poznanstvima u američkoj vojsci i nekim obavještajnim zajednicama zapadnih zemalja, mnogim je osobama koje su saveznici tražili organizirao bijeg u zemlje Južne Amerike. Uglavnom u emigraciji je djelovao u Italiji i Austriji, prikupljao dokaze o zločinima komunističke Jugoslavije nad hrvatskim vojnicima i civilima i objavljivao u emigrantskom tisku. Zbog toga je bio na udaru Titove tajne službe UDBA i konačno 10. rujna 67. je Draganović vjerojatno bio otet u Trstu i doveden u Jugoslaviju. Nakon pritvora i ispitivanja, koje je trajalo 42 dana u istražnom zatvoru u Beogradu, tada već 65-godišnji profesor bez suđenja je pušten i stavljen u kućni pritvor u Sarajevsku bogosloviju, gdje je predavao crkvenu povijest i bavio se znanstvenim i spisateljskim radom iz povijesti. Što je UDBA htjela od Draganovića, što se među njima odigralo, pokazat će vrijeme, ali zanimljivo je da je dio njegovih spisa o komunističkim zločinima vezanim za najveću tragediju hrvatskog naroda, koja se zbiljno zove Blajburška tragedija, sačuvan. UDBA ga nije ubila zato što on nije ništa loše učinio. On je svakom pomagao. Ali ubila je mnoge koji nisu isto ništa loše učinio. Jest, ali on nije nikada ništa loše učinio, a njima je najgore bilo i najteže bilo da je on počeo raditi knjigu o stradanju Hrvata u Blajburgu i na križnom putu. UDBA nije želila da se o tome bilo što zna, a ne da se piše o tome. I njima je cilj bio da to spriječe i da to zabrane i da ono što Draganović ima prikupljeni podataka, da se to negdje
baci i da više nitko o tome ne piše. Jesu se oni domogli tog materijala? Oni se nisu domogli tog materijala i nisu uspjeli to učiniti. Evo, danas ću ja o tome govoriti i upravo citirati ono što su ljudi rekli Draganoviću o križnome putu i o Blajburgu. Eto, to je to i to će brzo izići knjigata. Za sve koje interesira tematika zvana Krunoslav Draganović, knjiga Mije i Jureka iz Zagreba može biti uvod u upoznavanje jedne od najkontroverznijih, ne samo crkvenih osoba u 20. stoljeću. Dijelo Krunoslava Draganovića je još u velikoj mjeri neistraženo. Ovo je zapravo druga knjiga. Prva je knjiga od profesora Akmađe. Moja je druga knjiga koja govori o životu, dijelu, radu profesora Draganovića. Profesor Draganović je bio vrlo jedna široka osoba sa brojnim područjima kojim se bavi. On je bio i svećenik, on je bio vrhunski povjesničar, on je bio socijalno-karitativni radnik, on je bio političar. On je radio u hrvatskoj emigraciji brojne poslove, pomažući ljudima da mogu naći svoj dom, svoje novo mjesto koji su bili progonjeni i tako dalje. A on je to radio već od 1943. godine, od pada Italije, pa sve do završetka rata i u poraću, a poslije toga je pomagao i našim radnicima koji su odlazili na privremeni rad u druge zemlje ili koji su bježali zbog neimaštine, progona i tako dalje na sve kontinente i u europske zemlje. Kako je na simpoziju naglasio i ugledni povjesničar Hrvatskog instituta za povijest dr. Miroslav Akmađa, lik i djelo Krunoslava Draganovića treba tek ozbiljno i studiozno predstaviti javnosti, jer je komunistička propaganda desetljećima kroz sintagmu o zločinačko ustaško-nacističkom popu zacementirala potpuno negativan stav o njemu, a tek kroz znanstveno istraživanje treba potvrditi, među ostalim, kako se kroz životni put doktora Krunoslava Draganovića može promatrati i sagledati i sudbina hrvatskog naroda u cijelosti.